Pješačite od Viteza do Sarajeva kako biste odali počast prvom predsjedniku Republike Bosne i Hercegovine. Evo, htjela bi da nam se predstavite i da nam kažete koji je vaš motiv za ovaj pohod. Eto, zovem se Enes Đelilović, iz Viteza sam, Krušica, selo. Nema, bil sam i borac. Ovaj čin naš pohoda, našeg, je čin jedan zahvalnosti i poštovanja prema prvom predsjedniku našem Ali Izetbegoviću za sve što je učinio za naš narod, za našu vjeru, za našu domovu. Da. Zovem se Senad Mujkić, rođen u Vitezu, živim u Vitezu. Na ovaj pohod smo se odlučili već nekoliko godina. Idemo i pješačimo, pošto je naš predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine zaslužio. Znači, njemu ne treba nikakva previše hvala i za neko valsanje, ali u ovom vremenu kakvom živimo, pošto ga svi počnu na neki način da ga porede sa ratnim zločincima, podgrijete ono iz petnih žila, pošto sam bio pripadnik njegov u armiji, bila mi je velika čast biti njegov borac, pripadnik armije BiH. I ratni sam vojni invalid ujedno. Zato kažem svima, kogod ima imalo u sebi da podrži ovu inicijativu našu i da dođe, ako dođe u Sarajevo, da dođe popit kahu, poješće vape, da dođe i obić šehijsko mezarje Kovači, a i da dođe obić našeg prvog predsjednika, predsjedništva Bosne i Hercegovine. Mnogo vam zaslužan za nas i našu državu, jer on je očito lekciju cijelom čovječanstvu. A može Kristijan Schmidt i pričati svašta i poredit ga, ali on ima svoju čast, ima svoju ponost. Evo, jedan je dokaz i mi. Ja kažem, evo dokaz Kristijane Schmidtu. Vidite šta je naš predsjednik zaslužio. Halal mu bila svaki kap noja, halal mu svaki ovaj žulj, svaki napor. Ovo je minimum što smo mu radili i činili. Ja kažem, volio bi da mlađe generacije se uključe još u ovo. Da više ima još naroda na obilježavanju. Nekad se razočaram kad vidim koliko naroda dođe. Jer ja kažem, rat je stao samo za šehide, poginule borce i one koji su preselili na bolji svijet. A znači, za nas i dalje borba traje. A mi smo evo ovu borbu uzeli u ovom, sad ovo je specijalni rat. I mi hoće da negiraju genocid, hoće da nas porede, da je građanski rat bio, da nas porede sa ratnim zločincima. Ne može to tako. Jednom ćemo reći dosta više, nema. Svezali ste nam ruke kada smo se borili. Znači, nisu nam davali pomoć u oružju, u opremu. Znači, mi smo se sami snalazili, borili kako smo znali i umjeli. A naš predsjednik je prošao sve u životu i nepravde, i nevolje, i nedaće. I zato kažem, ponosan sam na svog predsjednika, predsjednika prvog Bosne i Hercegovine i našeg rahmetli Aliju Izetbegovića. I volio bih da svi učimo od njega, da odu u muzej, da obiđu muzej, da vide njegova djela. Iza njega su ostala djela. Znači, on i dalje traje, znači, on je otišao fizički, ali traju njegova djela. I mi sad nastavljamo njegova djela. Ja i moja porodica i svi mi, Enes i svi mi, većinom ćemo nastaviti da se trudimo za njegova djela i dalje. Da, vjerujem da nije bilo lako, ali volja i motiv svakako da su jaki. Jeste li najviše na otvorena vrata kroz mjesta koje ste prolazili? Pa jesno, hvala svima koji su nas tako srdačno dočekali. Sinoć smo boravili u Kiseljaku, primili su nas u Međlis islamske zajednice i tu smo noćili. Dočekali nas lijepo i jutros nas ispratili također. Danas smo eto, bili na džumi, namazu, Lješevu. Stigli smo, eto, sve hvala dragom Bogu. A htio bi još reći, vezano za rahmetli predsjednika, ovo je velika uvreda nama Bošnjacima od strane visokog predstavnika, kako je poređenje napravio.
Rahmetli Kemal Paşa Atatürk je babo turski, a babo Bosne i Hercegovine je Rahmetli Alija Izetbegović. To je velika uvreda za nas Bošnjake i trebao bi se izviniti javno za to što radim. Da, vaš potez je zaista hvale vrijedan. Evo, htjela bih da mi još kažete za poruku za mladi, da ih motivišete možda ovim vašim pohodom kako bi možda poštivali i bolje upoznali našu prošlost i heroje. A jeste, treba to, treba. Ja očekujem sutra, ako Bog da, da što više omladine bude na obilježavanju 21. godišnjice preseljenja Hilet Rahmetli Ali Izetbegovića i treba omladina se što više uključiti i da sazna istinu, da sazna pravu istinu kakva je bila naša borba i kakva je bila naša armija, armija koja je jedina pozvana na paradu u Pariz od svih armija, a komandant te armije je bio Rahmetli Alija Izetbegović. Ovako, ja kažem, ovo jest naš pohod, pošto smo juče u četvrtak posle sabah namaza otišli smo na šehidsko mezare, proučili smo fatihe i uputili smo se vamo glavnom cilju na obilježavanje našeg prvog predsjedničkog godišnjice predsjednika Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića. I tako da damo postrek mladima, da i oni vide da je sad trud, znači u ovom vremenu kakvom živimo, znači nepravde, da i oni svoj trud ulažu i napor, da ne sjede, da ne drže mobitele u ruci, nego neka se hvataju svoja posla. Evo, mi smo dokazali kako se trudimo, mi i dalje borbu nastavljamo. Mi smo se borili, znači, za ovu državu i vojno, a sad se borimo i ovako ovim načinom. Znači, imamo sad mi svoja sredstva u miru koja treba da potrebimo da se borimo. I tako trebaju mladi da djeluju, da se udruže i da se organizuju. Ja bi im poručio svima da dođu i da obilaze, posjećuju šehidska mezara i našeg predsjednika, predsjedništva Bosne i Hercegovine.